rat u Ukrajini i inflacija koja dolazi i tako dalje. Smatrate li da bi možda trebalo usporiti sa uvođenjem eura? Od početka smo upozoravali kada smo i doveli guvernera HNB-a u Hrvatski sabor da nije pravi trenutak za uvođenje eura zbog već tada rastuće inflacije. Naime, smisao mastriških kriterija koje je nužno ispuniti da bismo ušli u eurozonu je sljedeći. U trenutku velikih poremećaja na tržištu, u trenutku inflacija, opasno je, da pojednostavim, igrati se s valutama. I u tom smislu Hrvatska, odnosno njezini građani, ne mogu podnijeti ikakav rizik dodatne inflacije. Ako u jednoj Sloveniji inflacija bila oko 7%, u trenutku gospodarskog napretka kada je došao euro, što se može dogoditi u Hrvatskoj u trenutku potpunog kaosa na tržištu i inflacija koje stižu sa svih strana? Dakle, nemoguće je kontrolirati tržište u ovoj situaciji, nemoguće je odrediti dižu li se cijene zbog općenite inflacije ili zbog eura, i to otvara ogroman prostor za različite malverzacije i za mogućnost stavljanja kakvih god cijena. Zbog svega toga trenutno nije pravi trenutak za uvođenje eura, jer će opet cijenu tog eura na leđima osjetiti naši građani koji su dovoljno i previše opterećeni trenutnom inflacijom.